hronika Zagrebačke županije. Dobar dan u još jednoj kronici Zagrebačke županije. Evo što smo pripremili za danas. Skupština Zagrebačke županije donijela rebalans proračuna za ovu godinu težak gotovo 624 milijuna kuna. Vladino povjerenstvo predlaže vladi da projekt Regionalni vodoopskrbni sustav Zagrebačke županije postane strateška investicija Republike Hrvatske. Županija obilježila u Jastrebarskom dan e-mobilnosti. Općina Žumberak proslavila svoj dan. 22 godine nakon odvajanja od Jastrebarskog, Žumberak je snažno napredovao. Kronika Zagrebačke županije. Skupština Zagrebačke županije donijela je rebalans proračuna za ovu godinu koji s povećanjem od 21 milijun kuna iznosi 623,9 milijuna kuna, odnosno za 3,46% je veći od trenutnog. On uključuje proračunske korisnike i izvorni proračun županije koji se također povećao za 1,03%, odnosno za 3,5 milijuna kuna i sada iznosi 346,7 milijuna kuna. Više novca osigurava se za bespovratne potpore poduzetnicima, za opremanje škola, vatrogastvo i ulaganje u ceste. Župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić rekao je kako županija uvijek troši onoliko koliko je uprihodovala i kako nema planiranog deficita. U usporedbi s prvih 8 mjeseci prošle godine, da smo realizirali prihode u iznosu od 208.873.000 kuna, što je 23,14% više nego u istom razdoblju protekle godine. Kožić je naveo da je krajem travnja ove godine raspisan natječaj za dodjelu bespovratnih potpora za poticanje razvoja poduzetništva za 2017. godinu, vrijedan 3,2 milijuna kuna. On će se značajno povećati, tako da će u ukupnosti biti za tu namjenu osigurano rebalansom proračuna 7 milijuna 220 tisuća kuna. Ova se stavka povećala za 125%. Nadalje, kako bi se potaknuo ostanak mladih na ruralnom području, upravnom odjelu za poljoprivredu, za izgradnju i uređenje infrastrukture na ruralnim prostorima ide dodatnih 2 milijuna 250 tisuća kuna, što će onda ukupno na toj stavci biti iznos od 7 milijuna kuna. Kožić je podsjetio da Zagrebačka županija ima najveći broj OPG-ova u državi, te je druga po broju OPG-ova u vlasništvu mlađih od 40 godina. U upravnom odjelu za prosvjetu, za kojeg se već uobičajeno izdvaja oko 40% izvornog proračuna, ide povećanje sredstava za 0,3%, na ukupno 133,19 milijuna kuna. Gradovima i općinama dodjeljuje se dodatnih 1,6 milijuna kuna za sanaciju nerazvrstanih cesta, što bi ukupno za ovu godinu iznosilo 7,3 milijuna kuna, te dodatnih 600 tisuća kuna za projekte odvojenog prikupljanja otpada, to jest ukupno 1,27 milijuna kuna. Planira se i povećanje sredstava za redovito održavanje cesta za 4,9 milijuna kuna na ukupno 41,6 milijuna kuna, a sredstva za građenje i rekonstrukciju cesta za 19 milijuna kuna na ukupno 52,9 milijuna kuna. Povećana su i sredstva za udruge civilnog društva za 1,5 milijuna kuna, ulaganje u medicinsku i laboratorijsku opremu Doma zdravlja Zagrebačke županije za 1 milijun kuna, te za rad vatrogasne zajednice za 590 tisuća kuna, čime bi ukupan iznos bio 3,4 milijuna kuna. Kronika Zagrebačke županije. Projekt Regionalni vodoopskrbni sustav Zagrebačke županije, Zagreb Istok, Vladino povjerenstvo za procjenu i utvrđivanje prijedloga strateških projekata predložit će Vladi Republike Hrvatske donošenje odluke o njegovu proglašenju strateškim investicijskim projektom Republike Hrvatske, odlučeno je u utorak. Projektom bi bilo obuhvaćeno 10 općina i 4 grada sa 105 tisuća ljudi koji nemaju adekvatnu vodoopskrbu. Ovim projektom bi se dogodilo to da će biti izgrađeno novih i rekonstruirano preko 450 km vodovodne mreže. Sve pripreme su u fazi da će u studenom ili prosincu krenuti prvi natječaj, što znači da iza toga slijedi sama izgradnja ovog dugo očekivanog projekta koji se kroz godine susretao s mnogim regulatornim preprekama. Kronika Zagrebačke županije. Predstavljanjem projekata koje je županija provela u svrhu razvoja e-mobilnosti na svojem području, Zagrebačka županija obilježila je u ponedjeljak u Jastrebarskom, i to danom e-mobilnosti.
E-mobilnost predstavlja novi koncept mobilnosti na razini Europe koji promovira pametan, održiv i uključiv rast, ističu iz Zagrebačke županije. Dan e-mobilnosti u Jastrebarskom otvorila je zamjenica župana Nadica Žužak, istaknuši kako se ovim projektom nastoji doprinijeti razvoju Zagrebačke županije kao pametne županije. Uz pomoć Zagrebačke županije brojni su gradovi na svom području dobili i pametne klupe, dobili su e-punionice, dakle to su projekti koje je sufinancirala Zagrebačka županija. U iznosu oko 1,6 miliona kuna, s time da smo preko Fonda za zaštitu okoliša sufinancirali dio od 500 tisuća kuna vezano uz e-punionice. Na području Zagrebačke županije nalazi se 25% svih punionica u Hrvatskoj, a jednako tako županija ima i najveći broj električnih automobila u Republici Hrvatskoj. Zagrebačka županija tako broji 28 punionica za električna vozila te 28 pametnih klupa. Tek 6 općina nema punionice ni pametne klupe. Rezultate ostvarenih projekata predstavio je pročelnik upravnog odjela za EU fondove, regionalnu i međunarodnu suradnju Zagrebačke županije Josip Kraljičković, koji najavljuje transformaciju županije u onu pametnu upravo putem e-mobilnosti. Ono što je posebice važno, nije samo za sebi svrha ove ni pametne klupe kao e-punionice, već u svrhu razvoja gospodarstva, posebice turizma. Znači sljedeće, za nama kreće turistička zajednica i naši koji se bave turizmom, kako bi kroz promociju destinacije i kroz e-punionice i e-pametne klupe privukli određene druge vrste posjetitelja gostiju, koje smatra se, drži se po nekim analizama, pokazateljima su drukčije i zahtjevni drukčije, a drukčije kupovne moći. S 15 električnih bicikala za gradsku i brdsku vožnju te sa policiju i dvije e-punionice, Jastrebarsko je dobar primjer kako grad koristi tehnologiju te pokušava probuditi interes za mobilnost te smanjiti emisiju CO2. Ova današnja akcija je u svrhu poticanja naših i sugrađana i ostalih na alternativne izvore i samim time i smanjenjem zagađenja okoliša. Vjerujem da će se evo i naši građani aktivno uključiti u to i prema mogućnostima isto tako i nabavljati i svoja vozila. Grad priprema i garažu za zbrinjavanje bicikala, gdje će putem kartica svatko tko želi moći doći i iznajmiti bicikl. Interes turista i građana za ovu vrstu mobilnosti pokazuje da Jastrebarsko čini dobru stvar na tragu velike aktualne zabrinutosti oko klimatskih promjena u svijetu. Kronika Zagrebačke županije. U prekrasnom krajoliku u Parku prirode Žumberak, Samoborsko gorje, nalazi se često puta zaboravljena općina. Kada se prije 22 godine razdružila od Jastrebarskog, nije postojala gotovo nikakva infrastruktura, no danas se situacija u općini promijenila. Naročito zadnjih godina i veliku ulogu u tome ima Zagrebačka županija, rečeno je na svečanoj sjednici povodom Dana općine. Unatrag godinu dana općina se razvija, ponajviše u gradnji komunalne infrastrukture, rekao je načelnik Zdenko Šiljak. U mjestu Harte se gradi jedan centar turističkog smjera, radi se o jednom agroturizmu gdje je privatni investitor, tu se radi 6 kuća koje su temelji smještajni kapaciteti ugostiteljski, znači pružanje turističkih usluga. Ova investicija teška 10 milijuna kuna u završnoj je građevinskoj fazi. Osim ovog centra, još jedan projekt je u idejnom rješenju. Eko resort Žumberak, tu bi trebalo biti 6 smještajnih kapaciteta, investitor predviđa investiciju 2 milijuna i 500 tisuća eura. Također u mjestu Sošice planira se gradnja posjetiteljskog centra Žumberak, čija bi se investicija od 28 milijuna i 600 tisuća kuna financirala iz sredstava kohezijskog fonda 2014-2020 Europske unije. Navedene tri investicije iznose blizu 50 milijuna kuna, čime je Žumberak od strane investitora prepoznat kao buduće turističko odredište. Dan općine žiteljima Žumberka je čestitao župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić, te rekao kako je ova općina primjer kako se i u malim sredinama kroz investicije može učiniti puno za razvoj turizma. Tako da smo ove godine preko 3 milijuna 700 tisuća kuna uložili što u naše prometnice, što u prometnice evo, nekategorizirane. U općini Žumberak živi 700 ljudi i većina je zaposlena. Iako se broj stanovnika u posljednjih 5 godina smanjio za 200, riječ je o mahom starijoj populaciji. Tek 35 km zračne linije do Trga bana Josipa Jelačića, općina Žumberak ima potencijala i prirodne ljepote da se prostor ne samo očuva, već... Mislim da se na svim razinama moramo truditi da taj prostor ne nestane, da ljudi ne odu. Kronika Zagrebačke županije. Ostanite uz nas. Za nekoliko trenutaka stiže još atraktivnih tema.
vrata izaći ću van. Nikad ne znaš, probati treba. Zagrebačke županije. Dobar vam dan. Slušate Kroniku Zagrebačke županije. U nastavku donosimo: Dom Oaza za starije i nemoćne na Ključić brdu dobio senzornu sobu za štićenike s Alzheimerovom bolesti. Zagorska vina sve bolja na natjecanjima. Upoznajte vinograd Stjepana Nemčića iz Bobovca Rozganskog. Kronika Zagrebačke županije. Dom za starije i nemoćne Oaza na Ključić brdu otvorio je vrata senzorne sobe. Riječ je o sobi u kojoj se u kritičnim situacijama senzorno umiruju oboljeli od Alzheimera. Ovo je prva takva soba u Zagrebačkoj županiji. Župan Stjepan Kožić. Nešto što se čini kao pomoć onima oboljelima od Alzheimera, da u kritičnim situacijama, da soba ih može smiriti na određeni način i u tim kriznim situacijama bolesti dovesti u jedno, ako smijem tako reći, normalnije stanje i normalan način dalje razmišljati. U Hrvatskoj se stopa rasta oboljelih od Alzheimera i drugih vrsta demencije penje za 5%, kaže nam vlasnik doma Mirko Žužić. Mi sad u ovom trenutku brinemo negdje oko 12 oboljelih od Alzheimera. Reklo bi se po ocjeni ne nas, nego evo i doktorice koja se bavi Alzheimerovom bolesti, koja kaže da mi zapravo provodimo najveću brigu o takvim oboljelim ljudima. Dom Oaza o starim i nemoćnim korisnicima brine već 6 godina, a trenutno u njemu boravi 80-ak štićenika. Zagrebačka županija iz proračuna kontinuirano izdvaja za skrb za starije i nemoćne sugrađane. Kronika Zagrebačke županije. Centar za rehabilitaciju Stančić u Dugom Selu proslavio je svoj dan te ujedno 62. obljetnicu. Centar koji brine o ljudima s intelektualnim poteškoćama trenutno skrbi za 300-tinjak korisnika. Na danu centra bila je i zamjenica župana Nadica Žužak. Svi znamo koliko je važno da naši sugrađani, naši članovi obitelji i osobe koje imaju poteškoće budu zbrinute na odgovarajući način i da bi zapravo onda njihova obitelj spokojnije i mirnije živjela svoj svakodnevni život. Dajemo podršku svemu što rade i Zagrebačka županija, koliko će to biti u njezinim mogućnostima, će i nadalje pomoći i u opremanju i u svemu onome što uprava centra i vodstvo bude radilo. Kronika Zagrebačke županije. Berbe grožđa bilježe jeseni i česte su u Zagrebačkoj županiji. Proteklog je vikenda turistička zajednica Savsko-Sutlanska dolina i Brigi organizirala u Javorju 7. tradicionalnu berbu grožđa Kak su brali naši stari. Tradicionalnim tehnikama bralo se proteklog vikenda i u vinogradu Stjepana Nemčića u Bobovcu Rozganskom, čiji OPG Nemčić godišnje od 4500 trsova proizvede 50 hektolitara vina. Od toga većinu podijeli, a premalo popije, kaže u šali. Mi smo tu u Zagorci i nama je jako važno da imaš dobru berbu. Općenito, bilo što da proizvedeš, jako je važno da ti je to dobro, lijepo, da se možeš s time predstaviti i da se možeš praviti malo važan. I onda, pa zbog toga i cijela ova ceremonija, da se možda malo napraviš važan, da pomogneš cijelom kraju, da ga malo podigneš na noge, ako se da, i cijeloj općini, općenito turističkoj zajednici. Vinari ovog područja na sajmovima postižu odlične rezultate na ocjenjivanju vina, a po čemu je posebno ovo vino? Posebno je meni jer je moje, a inače je posebno jer, je verim, žuti muškat, često zlatni muškat. Zeleni silvanac je često srebrni, na primjer. U branju grožđa okušao se i zamjenik župana Zagrebačke županije Hrvoje Frankić, koji je pohvalio naša vina. I po našim restoranima i bilo na kućnom pragu, a isto tako po određenim sajmovima, nalaze se iznimno kvalitetna vina. Kronika Zagrebačke županije.
U Kurilovcu je za vikend blagoslovljen turopoljski grunt obitelji Dijanežević. Dvije uređene drvene turopoljske kuće, karakteristične za graditeljstvo ovoga kraja, postaće u budućnosti mjesto opuštanja, susreta domaće hrane, ali i mjesto na kojem se spajaju prošlost i sadašnjost, ruralno i urbano, što predstavlja i pravi turistički potencijal. Mislim da ovako jedno tradicijsko imanje je doista budućnost našeg turizma, jer i prema strategijama koje se rade, i strategije Zagrebačke županije i strategije hrvatskog turizma, ruralnom turizmu se posvećuje velika pažnja, zapravo je vodeći kao turistički proizvod, i mislim da ovako jedno imanje ide u tom smjeru da i uspunimo te naše planove. Rekla je direktorica turističke zajednice Zagrebačke županije Ružica Rašperić. Na grunt su stigli brojni posjetitelji koji su, osim u domaćoj hrani, uživali u glazbi kulturno-umjetničkih društava, koji su predstavili bogatstvo narodnih nošnji, običaja, pjesmu i plesove, bile su to i povijesne postrojbe, vatrogasci i zborovi. Gosti su predstavili običaje Jurjeva kao i tradiciju turopoljske svadbe. Domaćini i višeno zadovoljni, vlasnica objekta Snježana Dijanežević. Danas smo ovdje saživili jedno zajedništvo i prikazali smo da u biti i danas u današnje vrijeme ljudi cijene zajedništvo i uživaju u jednoj velikoj zajednici. Izgrađene tradicionalne turopoljske kuće postaće prava meta za brojne posjetitelje s područja cijele Hrvatske, smatra i zamjenica župana Zagrebačke županije Nadica Žužak. Cilj vlasnika obiteljskog gospodarstva je da to zapravo bude mjesto koje će posjećivati turisti, a naravno cilj je i onda da Zagrebačka županija zagrabi ovaj veliki bazen pun turista u gradu Zagrebu i zapravo na područje Zagrebačke županije i kroz ovakve projekte privuče posjetitelje. Turopoljski grunt pravi primjer kako se u Turopolju živjelo prije 700-tinjak godina, pa će nedvojbeno postati nezaobilazan dio turističkih tura. Kronika Zagrebačke županije. Pod pokroviteljstvom Zagrebačke županije, grada Svete Nedjelje, turističke zajednice Zagrebačke županije i turističke zajednice grada Svete Nedjelje, 300-tinjak fotografa, zaljubljenika u fotografiju, hobista, amatera i profesionalaca iz Hrvatske i regije okupilo se na jezeru Orišje, nedaleko Svete Nedjelje, i to na 6. fotooku, danu fotografije. Ako znamo da fotografija priča 1000 riječi, tada shvaćamo koliko je bogatstvo bilo okupljeno na jednom mjestu, rekla je potpredsjednica fotokluba Klik iz Svete Nedjelje Željka Šabarić, inače organizator manifestacije. Cilj tog druženja je razmjena iskustava različitih fotografa, promocija fotografije kao medija, promocija Svete Nedjelje i Zagrebačke županije kao turističke vrlo zanimljive destinacije upravo kroz fotografiju. Sudionici su imali priliku sudjelovati na predavanjima i radionicama koje su držali istaknuti fotografi. Osim toga, okupljenima su na raspolaganju bili isprobavanje i različite fotoopreme, mnogi skupi fotoaparati, objektivi. Ono s čime se posebno ponosimo da najnoviji Nikon koji je izišao povodom 100. obljetnice Nikona, Nikon D850, je svoje prvo predstavljanje u Hrvatskoj imao upravo na fotooku. U sklopu manifestacije održano je i foto okico za djecu mlađu od 16 godina. Najmlađi sudionik imao je samo 5 godina. Od srijede do 11. listopada svi sudionici mogu svoje fotografije prijavljivati u 5 kategorija koje žirira neovisni žiri, a 28. listopada će u Samoboru biti izložba najbolje ocijenjenih fotografija. U ime Zagrebačke županije otvorenje manifestacije nazočio je zamjenik župana Hrvoje Frankić. Kronika Zagrebačke županije. U župnoj crkvi Svete Anastazije u Samoboru večeras u 20 sati održat će se svečano otvorenje 42. samoborskih glazbenih jeseni, festival čiji je ovogodišnji simbol osušeni list u obliku violončela. Prvo glazbalo koje otvara 10-dnevni glazbeni niz je klavir, na kojemu će cjelovečernji recital održati naša najbolja pijanistica Martina Filjak. Kronika Zagrebačke županije. Svi putevi ovoga vikenda vodi u Samobor. Naime, humanitarni koncert popularne duhovne glazbe Nek se čuje do neba glas organiziran je povodom 20 godina kuće susreta Tabor i održat će se u nedjelju u sportskoj dvorani Samobor s početkom u 19 sati. Kronika Zagrebačke županije. To bi bilo sve za danas. Budite s nama idućeg petka. Vijesti pripremila i emisiju uredila Martina Bušić. Tonski realizirao Saša Frković. Emisija je realizirana u suradnji sa Zagrebačkom županijom. Do idućeg tjedna, srdačan pozdrav. Dugo Selo, Ivanić Grad, Jastrebarsko, Samobor, Sveta Nedjelja, Sveti Ivan Zelina, Velika Gorica, Vrbovec i Zaprešić. Kronika Zagrebačke županije.